Pozdravljam vas poštovani slušatelji na početku još jednog zrcala radio postaje Mir Međugorje. S vama će biti Jure Vasilj i Marija Duganđić. Tema našeg današnjeg zrcala je Međugorje, Božji zahvat po Majci Mariji, 34 godine milosti. Jesmo li razumjeli i prihvatili? Župa Međugorje, crkva u Hrvata općenito, odjeci u svijetu. O svemu tome, o svom osobnom iskustvu, doživljaju, životu s Gospom, govorit će nam sestra Marina Ivanković. Sestra Marina, dobro nam došla. Hvala nisi, Marija. Hvala vam na pozivu i pozdravljam sve slušatelje radio postaje Mir Međugorje. Sestra Marina Ivanković, za one koji ne znaju, rođena je 1961. godine u Bijakovićima, Župa Međugorje. Poslije završene srednje škole zaposlila se u općini Čitluk kao činovnica. Nakon 2 godine rada u općini odlučuje se na redovnički život i 1982. godine odlazi u samostan školskih sestara Franjevki u Bijelo Polje. Redovničko djelo oblači 1984. godine, zatim odlazi u Zagreb gdje završava Institut za crkvenu glazbu. Sada već 6. godinu radi i djeluje u Župi Posušje u pastoralu djece i odraslih. Evo, sestra Marina, par riječi o vama, čisto da naši slušatelji znaju tko je to ko im govori, ali kroz ono što budete govorili upoznat će vas još bolje. Sestra Marina, sve naše dosadašnje sugovornike sam uvijek na početku razgovora pitala kako ste se upoznali s Gospinim ukazanjima, kad ste prvi put došli u Bijakoviće u Međugorje. Vas to ne mogu pitati jer ste rođeni ispod brda ukazanja. Kad je Gospa došla među nas, imali ste točno 20 godina. Gdje ste bili prvi dan ukazanja, kako ste za to saznali, kako ste uopće reagirali? Pa ovako, na početku ja mogu reći nešto o sebi. Rodila sam se u Bijakovićima ispod brda ukazanja, kako mi to zovemo, pod brdom. Rođena sam u obitelji u kojoj je otac Pero radio u Njemačkoj da bi nas 6 djece prehranio i majka Josipa koja se za nas brinula kod kuće. Radilo se u polju, duhan, vinograd i mnogi poslovi koji se obavljaju na selu, ali preživilo se. I u tom vremenu dogodila se godine 1981. ukazanja Blažene Djevice Marije ovdje u našem mjestu. Prošle su 34 godine i još su nam u srcu duboko urezani ti prvi događaj, posebno meni. Pitala si me koliko sam godina tada imala. Imala sam 20 godina i sjećam se dobro kada su Ivanka i Mirjana tog prvog dana u predvečerje uletjele u našu kuću i rekle da su vidjele Gospu. Evo, mogu opisati taj događaj kako se to dogodilo. Sjećam se, bio je Ivandan i moj brat Ivan slavio je imendan. Nas, mislim 4 djevojke iz sela, da smo sjedile u našoj sobi, pile smo kavu i jeli kolač. Sjećam se da smo jeli hormašce, to se dobro sjećam. Odjednom su se na vratima pojavile njih dvije, Ivanka i Mirjana. Mirjana je sva blijeda progovorila, jao, što nam se dogodilo. Pitale smo ih što je bilo. Rekle su, mi vidjele Gospu. U tom trenu smo se zgledale jer nam ništa nije bilo jasno. Ispitivale smo ih gdje je to bilo i kakva je Gospa. Rekle su da su šetale ispod brda i da su u jednom trenutku na brdu vidjele lik žene koja ih je zvala. To je sada mjesto ukazanja. Naravno, one su se preplašile i pobjegle. Već sljedeći dan Gospa im se obratila i tako je počelo iz dana u dan. Mnogo puta sam se pitala zašto baš da su one prvo došle u našu obiteljsku kuću. Je li to možda bio imeni poziv da odaberem ovo zvanje, da budem ovo što jesam, redovnica, tko zna? Vidioci su vaši vršnjaci. Je li se promijenio vaš odnos s njima i njihov prema vama nakon ukazanja? Kako je to izgledalo? Što ste u sebi mislili?
Ovako, ja sam 2-3 godine starija od njih. Kada su počela ukazanja i jako sam radila, tu prvu godinu bila sam stalno uz njih. Čak i onda kada su se skrivali od policije koja ih je maltretirala na svakom koraku. Svi šestero rado sretnem, a posebno za godišnjicu, nekako osjetim veliku radost pri susretu s njima, jer znam što su sve prošli i kako smo se skrivali prvih dana kada nisu smjeli imati javna ukazanja. Ali to nas je još više jačalo. Znate zašto? Jer smo bili jedinstveni. Ja ih sada rijetko viđam. Putevi su nam se razišli, svatko od njih ima svoj život, svoje obitelji, ali kada se sretnemo, to budu iskreni susreti. Kad god mogu, rado idem na ukazanja kod Mirjane. Opet kažem, svi šestero su mi kao braća i sestre. Kad ih sretnem, iz njih zrači neka neopisiva radost i ljepota kao i prvih dana. Osjeti se da ta radost dolazi od Boga koju oni prenose na druge. Nekako mi to daje snagu da mogu dalje koracati uz Boga i Gospu. Jer osjećam da sam i ja dio toga vremena. Stupili ste u red školskih sestara Franjevki, dakle nakon 2 godine. Je li vaše zvanje vezano za Gospina ukazanja? Stotine mladih iz svijeta su proteklih godina čak i pismeno posvjedočili da su svoje zvanje dobili u Međugorju. Kako je to proživio netko tko je rođen ovdje u mjestu posebnog Božjeg izabranja? Da. Odmah nakon ukazanja, možda 2 mjeseca iza, dobila sam zvanje redonice. I to je zanimljivo spomenuti. Naime, dok sam jednom sjedla u uredu, jer ja sam radila u općini Čitluk, osjetila sam u sebi neki čudan osjećaj, kao da mi je neki glas govorio da trebam ići odavde, da ovo trebam napustiti. Kuda? Nametnula su mi se mnoga pitanja. Pomisao na samostan nije mi ulijevao neku veliku radost, jer nikad nisam razmišljala da bih išla u časne sestre. I u jednom trenutku pali su mi na pamet vidioci. Naime, mnogi ljudi su se obraćali vidiocima za razne potrebe, da pitaju Gospu što im je činiti. Tako sam se ja odvažila i odlučila pitati nekoga od njih što mi je činiti, jer nisam mogla sama pronaći odgovor. Kako je vidiocima u to vrijeme bilo zabranjeno javno ukazanje, tako ih je bilo teško i susresti. I baš taj dan, kada sam poslije podne dolazila s posla kući, susrela sam na ulici Vicku. Rekla sam joj što se sa mnom događa. Ona mi je rekla da dođem tu večer na ukazanje kod nje u njenu kuću. I tu večer na ukazanju smo bili samo Vicka, Jakov i ja. Počelo je ukazanje, a ja sam naravno bila tako uzbuđena. Naravno, on će pitati Gospu za mene. Kad je ukazanje završilo, Vicka se digla i rekla mi: Gospa ti je ovo poručila. Pođi mojim putem, s vremenom ćeš postati sretna. Ja to uvijek 2 put ponovim. Znači, pođi mojim putem, s vremenom ćeš postati sretna. I kaže da me je poljubila u čelo. Ja taj dodir nisam osjetila na mom čelu, ali sam osjetila da je taj poljubac dotakao moje srce. I u tom trenutku sam znala gdje trebam poći, jer Gospa je učinila svoje i uputila me, to jest odabrala mi put, ovaj put koji sad idem, put redonice. Pošto sam radila u općini Čitluk, nisam smatrala baš mudrim odmah poći tim putem. Moja šefica Mira Šego, koja me je podržavala sve to vrijeme, bila je zaista uvijek uz mene. Njoj sam se smjela povjeriti i rekla sam joj da odlazim u samostan. Naravno, bila je sretna. Tako sam godine 1982. u 7. mjesecu otišla u samostan školskih sestara Franjevki u Bjelopolje. Pošto je tada vladao komunistički režim, morala je moja obitelj voziti me za obilaznim putem i to preko Čapljine, da me ovi iz općine ne bi spriječili jer su mi prijetili. Hvala Bogu,
sve je dobro prošlo. Evo sada sam redovnica, gotovo 33 godine i vjerujte mi, sretna redovnica. Onako kako vam je Gospa obećala? Da, baš tako. Kako je reagirala vaša obitelj, okolina, prijatelji, kolege na poslu? Pa ovako, obitelj je bila sretna kad su čuli da ću biti, da ću otići u samostan, a i okolina, možda i da je okolina isto bila, možda je se baš i očekivalo, tako, ja sam bila stalno uz vidioce. A na poslu, rekla sam već, nisam smjela to govoriti, osim iznimnim osobama. I kad ste ušli u samostan, je li bilo problema od strane ljudi s posla? Ne, kasnije ne. Poštovani slušatelji, pratite Zrcalo, radio postaje Mir Međugorje. Naša današnja tema je Božji zahvat po blaženoj djevici Mariji ovdje u Međugorju, 34 godine milosti. O svome životnom putu i iskustvu govori nam sestra Marina Ivanković. Sestra Marina, malo čas ste spomenuli par puta policiju, komunistički režim, progone. Je li se nešto posebno u tom smislu događalo vaše obitelji, ipak ste bili ispod samog brda ukazanja? Da, to vrijeme je bilo baš napeto vrijeme i sjećam se, roditelji su mi bili u Njemačkoj, mama išla, kako je otac radio u Njemačkoj duže godina, mama išla u posjetu. Njemu je bila, ne znam, možda 2 mjeseca kod njega i u tom vremenu kako se dogodila ukazanja, moj brat Ivan je bio dosta aktivan oko vidioca i jednom došli su i uhvatili su ga. I otišao je 2 mjeseca u zatvor. A ko će znat to, zašto je sve to? Rekao je da je vidio kako se križ vrti i mnogi drugi su otišli. Ja sjećam par ljudi koji su bili u zatvoru. Sestra Marina, stotine mladića i djevojaka su ovdje dobili poziv za posvećeni život. Stotine su se javile, posvjedočile i pismeno, a možemo samo zamisliti koliko je onih koji to uopće nisu učinili. I same naše župe je malo ženskih redovničkih zvanja. Kako to tumačite? Vjerujem da su mnogi u Međugorju primili milost poziva. To nam svjedoče mnogi biskupi zapadne Europe koji tvrde da mogu samo zahvaliti Međugorju što imaju zvanja u svojim biskupijama i na svojim bogoslovijama. Kako je župa u nekom pogledu, može se reći, dobrostojeća što se tiče materijalnog, tako je i s mladima. Možda se teško mogu odvojiti od toga. Kao i onaj mladić iz Svetog pisma kada ga Isus poziva da ostavi sve, a on je imao veliki imetak. Mislim da treba mladima, ne samo ovdje, nego i u drugim župama, posvetiti više molitve, na primjer seminari, obnove, duhovne vježbe itd. Vjerujem da Bog poziva mnoge u redovnički i svećenički stalež, a čovjek ima slobodu da odgovori na tu Božju milost ili da se ogluši. U mnogo čemu danas svijet ima problem da se ono sporedno i nevažno nametne kao važno, bitno. Što je vama, sestra Marina, u Međugorju bitno, a što sporedno, koje želi ugušiti to što je važno, što je bitno? U Međugorju je bitno da se događa promjena u ljudskom srcu. To mi je najbitnije. Ljudi se obraćaju, doživljavaju obraćenje. Mijenjaju svoj život, intenzivnije žive svoje kršćanstvo i vjere u Isusa Krista. Mislim da je to najbitnije ovdje. A sporedne bi bile neke senzacijalne stvari koje neki pojedinci doživljavaju, na primjer okretanje sunca itd. U Međugorju je važna milost koju ljudi tu prime, da imaju snage i odlučnosti promijeniti svoj život. Isus nam kaže kako ćemo sve ono što je važno po plodovima prepoznati. Koje plodove vi vidite u Međugorju po Gospinu zagovor? Pa ovako, da bi se donio neki ozbiljni, kako bi rekla, sud i zaključak o nekoj važnoj stvari, potrebno je prije svega vrijeme.
a ove 34 godine su dovoljno vrijeme da se vide plodovi onoga što se događa u Međugorju. Mnoštvo ljudi na tom mjestu promijenio je tijek svoga života. Vratili su se kući drugim putem, kao ona tri kralja koja su se poklonila Isusu u Betlehemu. Tu su mnoge molitvene zajednice, tu su mnoga unutarnja ozdravljenja i oslobođenja. Ljudi su mogli nakon mnogo godina oprostiti drugima i sebi. Mogli su nakon 30 ili 40 godina pristupiti sakramentu svete ispovjedi i započeti novi život. To je Međugorje. Sestra Marina, od srca vam hvala za ove minute koje ste podijelili s nama. Bogu hvala. Poštovani slušatelji, bilo je to još jedno zrcalo Radio Postaje Mir Međugorje, u kojemu smo govorili o Međugorju i darovima koje nam ovdje Gospod daje sa sestrom Marinom Ivanković, koja će s nama biti i idućeg ponedjeljka. Stoga vas pozivamo, budite s nama i za tjedan dana u ovo isto vrijeme na valovima Radio Postaje Mir Međugorje. A do tada mir i svako dobro vam žele Jure Vasilj i Marija Duganđić.